Čitao je Bibliju, ali nije razumio. U one dane anđeo se Gospodnji obrati Filipu: ustani i pođi na put koji iz Jeruzalema silazi u Gazu. I on usta i pođe. I gle, Etiopljanin, dvoranin, vraćao se iz Jeruzalema i sjedeći na kolima čitaše proroka Izaiju. Duh reče Filipu: pođi i pridruži se tim kolima. Filip pritrča i reče: razumiješ li što čitaš? On odgovori: kako bih mogao ako me tko ne uputi? Filip mu, polazeći od tog pisma, navijesti Isusa. Putujući dođoše do vode, a dvoranin reče: evo vode, što priječi da se krstim? Siđoše u vodu i Filip ga krsti. Kad iziđoše, Duh Gospodnji ugrabi Filipa, a dvoranin ga više ne vidje i nastavi svoj put radostan. A Filip se nađe u Azotu i prolazeći navješćivaše evanđelje svim gradovima. Što te spriječava da se krstiš?